Higijenske potrepštine, igračke, odjeća, obuća. Caritasov kombi bio je premalen da bi u njega stale sve donacije ovogodišnje akcije. Na zadovoljstvo sviju. Nema ljepšeg osjećaja nego kada znamo da smo nekome pomogli, da su nekome uljepšali dan, pogotovo i tvunim vremenima, da smo izmamili osijek i da ćemo uveseliti obitelji kojima je ta pomoć zaista potrebna. Nažalost, potrebitih i danas mnogo, pa i najmanja pomoć više nego veliko djelo. Zaista s puno ljubavi naši studenti su proveli ovu akciju i zaista smo im zahvalni, evo, u ime siromaha i svih onih koji će imati od ovoga koristi i koji će se razveseliti za ovaj Božić. Srca zahvaljujem i Splitskom sveučilištu, ali posebno mladim studentima koji su dali jedan veliki poklon ovog Božića onim najpotrebnijima, to su neke naše obitelji. A upravo Caritas već 3. godinu ciljano pomaže obiteljima slabijeg imovinskog stanja u akciji 5 za 1. Predložio sam svojim projektorici i projektorima i podržali smo, nas je sve skupa 5. Dakle, točan broj da se uključimo u tu akciju. Dakle, odvajat ćemo svaki mjesec nas 5 po 100 kuna i na taj način pomoći jednoj obitelji koja je na Caritasovu ljestvici prioriteta. A idući prioritet kada govorimo o studentskim akcijama s predznakom humanosti bit će već za Uskrs. Dakako, svi su pozvani.